se neće značajno mijenjati, barem što se tiče broja stanovnika i kućanstava. Očekujemo, znači praksa je općenito, s obzirom da su to prvi rezultati i koji se naravno još trebaju provjeravati, znači mi imamo i određen broj stanovnika koji su popisani, međutim nismo za njih imali dovoljno podataka da ih svrstamo u određeno naselje. Znači to su recimo podaci iz kolone 1. Eventualno može vjerojatno biti i još neki možda osoba duplo popisana, ali to, kažem, treba se temeljito pogledati, čak i u nekim situacijama i ručno, tako da jasno, znači 90 uvijek vam je što se tiče samog popisa, a kasnije i obrade, uvijek je praktički problem u tom 1% koji su i metodološki jednostavno zahtjevniji, ali i oni koji jednostavno se teže prepoznaju, primjerice gdje imamo i osobe sa istim osobnim identifikacijskim brojem, međutim radi se o različitim osobama. Znači takve osobe vrlo teško možete prepoznati jedino ako se stvarno to pojedinačno pogleda i onda detaljnije pogleda pojedinačno i onda donese sud da li je to recimo dupla osoba ili nije. Znači takvih slučajeva jako puno. Posebnih, naravno nema slučajeva puno duplih ili nešto slično. Međutim, ima raznih slučajeva koje se trebaju još pregledati, ali u svakom slučaju to neće biti velika